Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi ovotjedni broj Hrvatskog glasnika saznaćete u narednim minutama, a i više ako ga prolistate. Nizom zanimljivih napisa u posljednjem dvobroju tjednika Hrvata u Mađarskoj, poštovani slušatelji Mađarskog radija emisije na hrvatskom jeziku, vodimo vas u krajeve gdje obitavaju Hrvati u Mađarskoj. Pišemo o ljudima, projektima i temama, politici i svakodnevici koja obilježava život svih nas. Poklanjamo vam i zidni kalendar Hrvatskog glasnika sa željom da i nadalje pratimo zajedno dane i praznike naše zajednice. Zahvaljujemo se na suradnji kolegama Hrvatske emisije Mađarskog radija i na cijelogodišnjem razumijevanju. U ozračju Božića tražimo lica i likove sjećanja naviru pajona za koja smo davno mislili da su nestala. Shvatimo da su bila tek potisnuta u žurbi vremena, nenapisana i neispričana. Zašto ih nismo ispričali, ni sami ne znamo, ali sada odjednom naviru i naviru riječi. I pitamo se da li da ih zapišemo ili ne. Svim svojim suradnicima zahvaljujem na ustrajnosti, nimalo lakom poslu koji smo obavili u godini 2017. Trebalo je dosta toga učiniti i učinjeno je, bar ja tako ocjenjujem. A poštovani čitatelju i ti dragi slušatelju Hrvatskog glasnika i pratitelju medijskih platformi Medijskog centra Croatica, nadamo se da si se uvjerio u rečeno. Zahvaljujemo tebi, poštovani pretplatniče tjednika Hrvata u Mađarskoj, na vjernom praćenju tjednika i širenju njegove vidljivosti među hrvatskom zajednicom u Mađarskoj, u matičnoj domovini i svijetu. Svima nama želim mira i blagoslova u ozračju svjetla koje svojim rođenjem tako široko širi mali Bog, te zdravlja, mira, suradnje i međusobnog razumijevanja i pomoći jedni drugima u godini koja je pred nama. Poštovani slušatelji, slijedite platforme Medijskog centra Croatica, pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica, a ne zaboravite ni na portal www.glasnik.hu s dnevno svježim sadržajima. Pratite Medijski centar Croatica, budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj, na medijskim platformama i društvenim profilima Medijskog centra Croatica i u nadolazećoj 2018. godini.